Dubrovnik je proglašen šampionom turizma u Hrvatskoj, donosimo reakcije. Hrvatsko društvo likovnih umjetnika u Zagrebu treći put zaredom pokušava u svoje vlasništvo upisati Florin dom u Dubrovniku. Na posljednju odluku suda uložili žalbu. Atlantska plovidba preuzela novo izgrađeni brod u Kini, dok drugi brod čeka proces prodaje. Istovremeno zadarski brodar Tankerska plovidba prešla prag od 30% vlasništva u dubrovačkom brodaru. Iz Atlantske plovidbe vjeruju kako će im to donijeti dodatnu stabilnost. Donosimo pozadinu priče oko iseljenja Dubrovačkog simfonijskog orkestra iz Crkve Svetog Spasa. Za Dubrovačku televiziju o cijeloj situaciji očitovali se iz Dubrovačke biskupije. Dobar večer, poštovani gledatelji, pratite Tjednik. Dubrovnik je šampion turizma u Hrvatskoj. Nagradu je na danima hrvatskog turizma preuzeo gradonačelnik Mato Franković, a Dubrovčani pred našim kamerama poručuju kako je ovo zaslužena glavna nagrada koja je otišla u ruke gradu. Dubrovnik je šampion turizma u Hrvatskoj. Priznanje je to koje je gradonačelniku Matu Frankoviću uručio predsjednik Vlade Republike Hrvatske Andrej Plenković. Franković je ovu vijest objavio i na svom Facebook profilu, a reakcije stižu i od djelatnika u turizmu. Čestitam, od srca čestitam. Jedno veliko rosinjevsko bravo, bravissimo. To me čini baš ono very happy. Drago mi je, jako mi je drago, a je li zasluženo? Jes. Moj odgovor, jes. Pa mislim da je zasluženo svakako. Iznenađenje mi bilo da nije. Mi koji živimo i radimo i imamo svoju agenciju u Dubrovniku, radimo u cijeloj Hrvatskoj i šire i možemo usporediti. I zaista Dubrovnik, općenito ime i sve što nosi i što donosi za hrvatski turizam, je svakako da je Dubrovnik zaslužen. Svaka nagrada je dobrodošla. Iskreno nisam upoznat sa detaljima po kojima se, kriterijima po kojima se nagrada dobiva. Nekako ovako kao sa strane ko prati, mi se čini da se okreće Dubrovnik, Rovinj i tako u krug. Ali definitivno svaka nagrada je dobrodošla, vjerujem da ima i zasluga za to. A za ovu nagradu zaslužni su brojni turistički sudionici, smatra dugogodišnji turistički djelatnik. Dubrovnik je uspio postići ono što je u turizmu najbitnije, a to je jedna jedina riječ, to je emocija. To je Dubrovnik uspio postići i tu Dubrovniku velike, velike, velike čestitke. Svakako, čujte, ne ide ništa glatko pa ni to. Tu je svakako uloženo jako puno truda, jako puno znanja i kad ono kažemo, treba čestitati. Kome čestitati? Čestitati svima koji su u tom sjajnom šampionskom rezultatu sudjelovali. I čestitke Dubrovniku za ne samo ovo današnje priznanje. Dubrovnik je i onim vremenima bio šampion. Novo priznanje i dalje se treba opravdati, ističe Ljubić. E sada neke stvari moraju biti bolje i puno nas žive na slavi Dubrovnika i kulture i svega ostalog što Dubrovnik pruža, ali mi kao individualci, pojedini i ustanovi, svi moramo puno više napraviti da bi se izdigli i da bi to bilo još bolje. Pa sad trebalo bi poraditi mi svi koje su usluge, recimo ove godine, mi smo svjedoci toga da neopravdano se podizali recimo cijene, a onda smo to opravdali da je sve poskupilo. Ako se podižu cijene, mora biti usluga bolja, mora biti puno funkcionalniji, sve strukture u gradu, od komunalnih do svih ostalih. Građani poručuju, ovo je zaslužena nagrada. Pa ja mislim da jest. Pa najviše zato što on uvijek ima najviše i tih turista i onaj. Jedino možda ne zna je li Rovinj ima više, ali Dubrovnik po meni bi trebao zaslužiti to. Je. Zaključeno je. Zašto mislite da je najviše Dubrovnik zaslužan za tu nagradu? Valjda je više red da bude i on na glasu, ne samo druge ove klubove. Pa mislim da je zasluženo ostao prvi.
Pa zato što je prelijep grad i lijepi, dobri su ljudi. Ova najvažnija turistička nagrada potvrdila je dubrovačku aktivnost, ali i napore u upravljanju destinacijom i postizanju održivog turizma. S tim su, čini se, suglasni i brojni Dubrovčani. Treći put zaredom Hrvatsko društvo likovnih umjetnika u Zagrebu pokušava u svoje vlasništvo upisati Florin dom u Dubrovniku, iako je nadležni sud svaki put presudio kako zato nemaju pravnog temelja. No tu nije bio kraj, već su na odluku uložili i žalbu. U razgovoru s predsjednicom Dubrovačkog društva, na čiju je adresu pristigla tužba, donosimo detalje. Iako je ime dobio upravo po renomiranoj dubrovačkoj slikarici koja ga je u nasljeđe prije točno 100 godina oporučno ostavila umjetnicima da se u njemu sastaju, stvaraju i djeluju kroz samostalne i skupne izložbe, Florin dom pokušavaju privatizirati i oni daleko od grada Flore Jakšić. Tako je od uprave Hrvatskog društva likovnih umjetnika u Zagrebu na adresu Dubrovačkog društva pristigla tužba. Hrvatsko društvo likovnih umjetnika Dubrovnik je vlasnik ove zgrade temeljem dosjelosti od travnja 2021. godine. Međutim, Hrvatsko društvo likovnih umjetnika iz Zagreba se ne slaže s tom odlukom i misle da imaju temelja položiti prava na ovu zgradu, pa su podigli tužbu protiv Hrvatskog društva likovnih umjetnika Dubrovnik, koja je odlukom Trgovačkog suda u Dubrovniku sad nedavno, prije mjesec dana, proglašena neutemeljenom. Dakle, odluka je nadležnog suda da je njihov službeni zahtjev za uknjižbom na ovu zgradu neutemeljen. Jer se oni HDLU u Zagrebu pokušavaju predstaviti kao udruga od 1868. i kao krovna udruga ovdje u Hrvatskoj. Međutim, krovna udruga ne postoji, a što se tiče sljedništva nad Hrvatskim društvom likovnih umjetnika od 1868. Oni nijednim svojim papirom koji su dostavili Trgovačkom sudu u Dubrovniku nisu uspjeli dokazati tu pravnu sljednost. Bitno je naglasiti kako ne postoji krovna organizacija Hrvatskog društva likovnih umjetnika, već je riječ o dva različita društva, onom dubrovačkom i drugom zagrebačkom. Tako je njihova tužba odbačena, dubrovačka je udruga ostala ono što je i bila, vlasnik Florinog doma. No presuda nije bila kraj. Hrvatsko društvo likovnih umjetnika u Zagrebu uložilo je žalbu zbog toga što oni zapravo sada više na Višem trgovačkom sudu, gdje su uložili tu žalbu, ne mogu podastrijeti niti jedan novi dokaz i jedini način koji im je mogao omogućiti da se žale Višem trgovačkom sudu je zapravo nepravovaljanost odluke suda u Dubrovniku zbog toga što se nisu poštovala njihova temeljna prava. Temeljna građanska prava po Ustavu RH, što je zapravo potpuno netočno i blago rečeno neistina, jer su njihova prava tijekom parnice naravno poštovane. Dubrovačko društvo vjeruje kako će konačna odluka biti donesena u njihovu korist, jer bi, kako kaže Bulić Čotić, to bila jedina pravilna odluka. Znači, Hrvatsko društvo likovnih umjetnika ovdje djeluje preko 70 godina u ovoj zgradi, isključivo dubrovački umjetnici djeluju u ovoj zgradi, isključivo se oni brinu u ovoj zgradi. Sud je dokazao da oni nemaju nikakvog temelja, da zapravo to traži. Moram iskazati zapravo određeno čuđenje što su toliko uporni u tome jer zaista nemaju nikakvog pravnog, a ni moralnog temelja da to traže. Naime, nije ovo prvi put da zagrebačko društvo pokušava doći do Florinog doma. Prvo su se na njega uknjižili još 2007. No 2011. ih je državno odvjetništvo isknjižilo, jer ni tada nisu uspjeli dokazati da su njegovi pravni sljedbenici. Drugi su put to pokušali 2021. tijekom pojedinačnog ispravnog postupka, kojim je Dubrovački sud uknjižio dubrovačko društvo na Florin dom. Tako i treća potvrda vlasništva ostaje na Visokom trgovačkom sudu u Zagrebu. 4,5 milijuna eura, toliko je u posljednjih 6,5 godina grad Dubrovnik platio izgubljenih sudskih sporova. Gradonačelnik Mato Franković ističe kako problema nema jer je riječ o sporovima oko deposediranih zemljišta koje očekivano redom gube, no pojedini gradski vijećnici ne dijele isto mišljenje.
Da financijska slika grada nije idealna, priča je koja se otvara iz mjeseca u mjesec, pa tako i iz sjednice u sjednicu gradskog vijeća. Tako se nedavno aktualiziralo pitanje koliko je grad Dubrovnik novca izgubio samo od izgubljenih sudskih sporova za deposedirana zemljišta. Gradonačelnik Mato Franković otkriva kako su, unatoč činjenici da se ovakvi sporovi redom gube, ipak pristigle dvije neočekivane presude. Pristigle su prije par dana dva pravomoćna rješenja. Jedno je 3,7 miliona, drugo je 4,8 miliona kuna. To je nešto što nismo planirali kao trošak, a došlo je. Kada uzmemo evo ovih 6,5 godina mandata, to je gotovo 4,5 miliona eura do sada. Naime, riječ je o zemljištima koja su nekada po tadašnjim odlukama oduzeta pojedinim osobama, te na njima je izgrađena određena infrastruktura. Vi imate, znate, i naš dom na lokaciji gdje je izrađen, jedan dio mislim da je bio Zlatnog potoka i tako cijeli niz lokacija ima, Sveti Jakov, dakle i tu, mi to redom gubimo. Kaže Franković kako je riječ o još 40 do 50 milijuna eura ukoliko bi se izgubili svi preostali sporovi, no vijećnici pak barataju drukčijim informacijama. To je veliki udar na proračun jer tu praktički nemaš izbora nego moraš platiti. Prema informacijama kojima ja raspolažem, ovo je tek prvi dio, manji iznos takvih presuda koje bi potencijalno mogle zadesiti grad, takvih presuda ima u visini od oko 100 milijuna kuna. U biti nisu to krediti, nego imamo zatezne kamate, tako da će biti toga još. Uvijek postoji proračun stavka u kojoj se novac ostavlja sa strane za bilo kakve pravne potrebe, ali očito će ta stavka morati biti dosta podebljana. Procesi su to koji traju godinama, pa s vremena na vrijeme u gradsku ladicu pristigne nova tužba. Prvo, mislim da je loša praksa da grad po defaultu svjesno pokreće sporove koje će izgubiti, za koje je svjesna da će izgubiti, time gubimo dodatne novce na zatezne kamate, umjesto da u nekim slučajevima gdje je to izvjesno ipak idemo u postupak nagodbe i da se takve stvari rješavaju pred gradskim vijećem. Sve je previše ono što se plaća naravno iz proračuna, zato što proračun punimo svi mi skupa. Znači, to je naš novac, nije to novac koji je pao s nebesa, što uvijek spominjem. Ali isto također sam čula da se uvijek vadi, nije to za vrijeme ove vlasti, ništa to nije u ovih 7 godina, nego prije, tuđa vlast ili čak neki njihovi gradonačelnici, znači iz redova HDZ-a koji su danas u Briselu. E sad, s obzirom da su to kazne, ja nisam vidjela da je itko od njih odgovoran. Gradonačelnik pak ističe kako ne može kriviti bivše gradonačelnike za ovakvu situaciju, jer su ovo godine u kojima sudski procesi u cijeloj Republici Hrvatskoj dolaze pred svoj kraj za nešto što je oduzeto u vrijeme Jugoslavije. No, vrijeme uvijek učini svoje, troškovi vremenom samo rastu, grad se tuži do kraja, na presude mogu stići i žalbe, stižu i kamate, a mogućnost da grad u konačnici izvuče deblji kraj ostaje vrlo velika. Odjeknula je u javnost informacija kako se vrata crkve Svetog Spasa zatvaraju za glazbenike Dubrovačkog simfonijskog orkestra, te kako se otvara prostor za one koji će dati više novca. Kontaktirali smo Dubrovačku biskupiju koja je nadležna za ugovore o zakupu crkve, ali i članove orkestra koji poručuju kako nije sve tako crno kako se u početku predstavljalo. Nemalo je dubrovačka javnost ostala šokirana nakon što je isplivala informacija kako dubrovački glazbenici koji su tijekom ljeta nastupali u crkvi Svetog Spasa moraju iseliti. Dopis im je, kako doznajemo od članova kvarteta, došao krajem listopada. Riječ je o obavijesti iz Dubrovačke biskupije koja je tražila povrat ključeva i to, kako doznajemo, od svih zakupaca. Prema riječima glazbenika iz Dubrovačkog udaškog orkestra, ranije ovog tjedna održan je sastanak sa predstavnicima Dubrovačke biskupije. Dogovoreno je da ipak ne mora iznositi stvari, odnosno klavir, te da iako moraju vratiti ključeve, prostor crkve mogu po potrebi koristiti za probe. Glazbenici su nam poručili kako nastavak pregovora o mogućem obnavljanju, to jest potpisu novog ugovora, očekuju nakon feste Svetog Vlaha. Njihova sezona nastupa svakako traje od travnja do studenog, stoga im obavijest o povratku ključeva nije pomela planove. Ranije ove godine bilo je govora o Imperial Chamber Orchestra of Dubrovnik. Naime, članovima Dubrovačkog simfonijskog orkestra bilo je sporno što se iz tog orkestra predstavljaju kao dubrovački, a to nisu. Dio problematike ležao je i u repertoaru koji je bitno drugačiji od dubrovačkih simfoničara.
cijela priča oko Imperial Chamber Orchestra of Dubrovnik dobila je svojevrstan epilog u lipnju kada je policija na ilegalnom radu u Dubrovniku zatekla njihovih dvoje članova. A osim glazbenika, policija je u ilegalnim postupanjima zatekla i vlasnicu tvrtke koja je organizirala te koncerte, inače njemačku državljanku. Unatoč spomenutim događajima, Imperial je nastavio muzicirati u Dubrovniku, no na drugim lokacijama poput Dominikanskog samostana, a navodno su i oni zainteresirani za novi ugovor od sljedeće godine za koncerte u Svetog Spasa. Pregovore s glazbenicima vodi rektor Dubrovačke biskupije Ivica Pervan. Kad je dolazilo do sukoba u svibnju za medije, je izjavio kako je Imperialu dostupna crkva 4 dana u tjednu, a kvartetu 3 dana koja su sami izabrali. Iz biskupije su se i danas očitovali o kraju ugovora s glazbenicima. Crkva Svetog Spasa tijekom godine koristi se povremeno za potrebe bogoslužja, osobito na svetkovinu za Šašća Gospodinova i na obljetnicu Velike Trešnje, a također se koristi za molitvene, pastoralne i kulturne događaje. Slijedom toga, ove sezone su u crkvi nastupale 2 skupine glazbenika koje su izvodile koncerte. Uvjeti nastupa za ovu sezonu bili su definirani ugovorima koji su istekli 31. listopada 2023. godine. O tome su obaviješteni glazbenici, te su prema dogovoru zamoljeni da iz crkve iznesu osobne stvari, jer u zimskim mjesecima nema nastupa. Budući oblici suradnje u svezi s korištenjem crkve Svetog Spasa dogovarat će se u narednom periodu, a želja nam je da korištenje crkve Svetog Spasa ostane i dalje na duhovnu dobrobit vjernika i svih posjetitelja. Nastavak ove priče očekuje se u veljači sljedeće godine, a tad bi se trebalo znati i hoće li članovi Dubrovačkog simfonijskog orkestra nastaviti svirati u crkvi Svetog Spasa ili će svoje muziciranje nastaviti negdje drugo. Nakon što je Ministarstvo prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine odobrilo više od 7 milijuna eura za energetsku obnovu Dubrovačke opće bolnice, ravnatelj ove zdravstvene ustanove Mario Bekić ne skriva zadovoljstvo. Ono što bi sada trebalo uslijediti jest potpisivanje ugovora, no još uvijek se ne zna točan datum. Odobren je projekt energetske obnove opće bolnice Dubrovnik. Dodijeljeni iznos bespovratnih sredstava za Dubrovačku bolnicu iznosi više od 7 milijuna eura. Bolnica Dubrovnik je formirala stručnu skupinu koja je razradila sve elemente projekta. Dobili smo koji su adekvatno i bodovani i sukladno tome smo na pragu potpisivanja ugovora o dodjeli bespovratnih 7,3 milijuna eura za projekt energetske obnove. Sljedeći korak je potpisivanje ugovora. Jasno, kontakt i komunikacija sa ostalim državnim tijelima i lokalnim tijelima. Bekić otkriva i što sve uključuje energetska obnova Dubrovačke bolnice. Solarnu elektranu i adaptaciju, odnosno novu fasadu zgrade, strojarske radove, znači nešto što će potpuno dati jedan novi suvremen izgled našoj ustanovi, jasno na koristi naših pacijenata i poboljšavanje uvjeta rada naših djelatnika. Iako je dodijeljeni iznos od velikog značaja, ravnatelj dodaje kako zapravo cijela vrijednost projekta iznosi puno više. Nije 7,3 milijuna eura, nego skoro oko 20 milijuna eura, tako da ostaje da se vidi što ćemo sa preostalim iznosom, na koji način ćemo njega naći. To je maksimalni iznos koji smo mogli dobiti i mislim da je to jako velika stvar i potvrda naše predanosti i kvalitete našeg rada kako bi se dobila ovakva jedna prilično visoka sredstva. Na poziv na dodjelu bespovratnih sredstava energetska obnova zgrada javnog sektora, Ministarstva prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine, bilo je prijavljeno više od 380 projektnih prijedloga. Svega za njih 30 donesena je odluka o financiranju, a u tom krugu našla se i Dubrovačka bolnica. Nakon propalog spomenika braniteljima Napilama dugo se važe oko najboljeg idejnog rješenja za spomenik djeci poginuloj u Domovinskom ratu. Natječaj traje do kraja studenog, nakon čega bi grad u suradnji sa Županijskom udrugom hrvatskih civilnih stradalnika Domovinskog rata trebao odabrati ono najbolje. Razgovarali smo s predsjednicom te udruge Marijom Lukšić, koja ističe kako je već umorna od obećanja kojima se, kako kaže, konačno treba stati na kraj.
Iako se o njemu godinama govori, spomenik djeci poginuloj u Domovinskom ratu do danas je samo ideja. Ipak sada je već poznato kako je njegova lokacija planirana u zoni Međunarodne luke Dubrovnik, a odabir idejnog rješenja očekuje se simbolično do 6. prosinca ove godine. Ipak vikendi pred nama mogli bi biti ključni. Mi iduća dva vikenda ćemo imati radne vikende, odnosno onaj nakon Vukovara, ta dva vikenda u kojem će se zapravo povjerenstvo odlučivati o tome koji je najbolji rad, koji je pristigao na javnom natječaju, odnosno javnom pozivu, i u konačnici cilj nam je 6. prosinca to objaviti javnosti. U odabiru rješenja će krajem ovog mjeseca kao dio ocjenjivačkog suda sudjelovati i Udruga hrvatskih civilnih stradalnika Domovinskog rata Dubrovačko-neretvanske županije. Normalno da su branitelji prvi, ali su i djeca poginula koji su zaista bili i oni branitelji grada Dubrovnika. Nije niko od njih pošao negdje vanka, pobjegao od ratnih stradanja, nego zaista živjeli su tu, preživljavali, proživljavali svu tu tragediju s nama svima skupa. Lukšić, već umorna od obećanja, podsjeća kako se svi kunu u značenje života, posebice onog dječjeg, pa dodaje kako su članovi udruge, pa čak i u suradnji s hrvatskim ratnim vojnim invalidima, puno puta crtali, predlagali ideje na rješenja po raznim lokacijama, no niti jedno nije ugledalo svjetlo dana. Inače sam osoba taka, nešto uzaludno, troši vrijeme na nešto što će biti uzaludno, ja vam nisam za to. Ja osobno odustajem dalje od spomenika i svega. Pa trebalo bi gotovo početi gradnja, ništa od toga nakrit, zaista ovo bi bio sa kranje. Pogotovo što dolaze izbori pa onda opet nove vlasti, mislim da to više zaista treba biti kraj spomeniku, ili biti ili ne biti. Nakon tog 6. prosinca, kako kaže Franković, ide se u rješavanje prostorno-planske dokumentacije, a sama gradnja prema njegovim riječima trebala krenuti u idućoj godini. Da, naravno, sve ovisi o tome kako će rješenje biti, hoće li ono zahtijevati građevinsku dozvolu ili će se moći raditi po pravilniku o jednostavnim građevinama. Sad u ovom trenutku bi to bilo gatanje. Kad bi se radilo o pravilniku jednostavnim građevinama, onda bi se brže izveo. Ako je građevinska dozvola, onda će trajati malo dulje sami proces, ali je cilj zapravo da to u idućoj godini, da spomenik bude završen. Nadam se i vjerujem da ćemo uspjeti nešto od toga sve skupa izabrati, jer taj spomenik treba imati svoju posebnu priču. Priželjkujem da budem zadovoljna i da, jer roditelji, djece, zaista svi mi skupa to očekujemo. Ne smije se, dodaje Lukšić, ponovno napraviti greška koja se napravila sa spomenikom braniteljima Napilama. Ja sam cijelo vrijeme govorila, meni je važan idejni projekt kada dođe, da ga ja vidim pred sobom i da je mogu izabrati nešto i da u dogovoru sa ostalim članovima, roditeljima. Evo, ja želim vjerovati, mi želimo vjerovati, ne želimo da dočekamo opet razočaranje, jer puno godina je prošlo, puno puta smo se razočarali. Tako doista i ostaje samo vjera da će pijetet grada prema izgubljenim dječjim životima, svim palim dubrovačkim anđelima, kao simbolu najveće žrtve Dubrovnika u obrani hrvatske slobode, doista i zaživjeti. Ugovori za gradnju dva nova broda u vlasništvu dubrovačkog brodara uspješno su privedeni kraju. U tjednu za nama Atlantska plovidba u Kini je preuzela novoizgrađeni brod AP Dubrovnik, porinut još u rujnu, dok je drugi, zbog novonastalih okolnosti, prodan čim je porinut. Istovremeno, zadarski brodar Tankerska plovidba prešao je prag od 30% vlasništva u dubrovačkom brodaru. U Atlantskoj plovidbi vjeruju kako će im to donijeti dodatnu stabilnost. Priča koja je započela još 2021. dočekala je svoj sretan ishod. Poznata je sudbina dva broda za čiji su gradnju još tada potpisani ugovori. Dok je jedan iz kineskog brodogradilišta otplovio daleko od doma, drugi pak ostaje ploviti pod dubrovačkim imenom. Detalje o kupoprodaji doznajemo u upravi Atlantske plovidbe. Mi smo znači tada potpisali ugovore za dvije novogradnje plus opcijske ugovore za još dodatne dvije. U fazi smo da je Atlantska plovidba jučer u Kini preuzela svoju novogradnju AP Dubrovnik. Ponosni smo zapravo i sretni da je ta priča završila, da naš brod i posada počinje s plovidbom. Drugu novogradnju koju smo imali zbog novonastalih poslovnih okolnosti koje su u tom trenutku bile povoljne za Atlantsku plovidbu, odlučili smo je prodati, no
to nikako ne znači da ćemo mi stati sa obnovom svoje flote. Iako to ime službeno nikada nije preuzeo, AP Lovrijenac novim će vlasnicima za sada još uvijek tajnim biti predan po preuzimanju broda u Kini. Ipak, u trenutku potpisivanja ugovora o gradnji nije se išlo za eventualnom prodajom. Naravno da ne, mi smo znači planirali brod u svojoj floti, međutim zbog novonastalih poslovnih okolnosti i stanja tržišta, naravno da svaka kompanija gleda svoju dobrobit, tako i Atlantska plovidba, i u tom trenutku je to bila pozitivna poslovna odluka. Kažem, ona neće dalje utjecati na obnovu naše flote i naravno ulaganja zbog kojih smo u ostalom išli u proces dokapitalizacije. Upravo kada je riječ o ulaganjima, Atlantska plovidba jedna je od kompanija koja se može pohvaliti vrlo visokim mjestom na ljestvici. Pa bez nekog pretjeranog naglašavanja, ulaganja Atlantske plovidbe su dosta velika u zadnje vrijeme, od ulaganja u Atlant Vatala centar do otvaranja medicinske ustanove Atlant poliklinike i naravno ulaganja u novogradnje. To sve prate i naravno unapređenje naših poslovnih procesa unutar kompanije, tako da evo vjerujem da svakim danom zapravo svoje poslovanje dodatno unapređujemo. Još je početkom listopada u javnost izašla informacija kako je Atlantska plovidba započela proces okrupnjavanja određenih vlasničkih pozicija, posebice dok u pozadini visi činjenica da je rascjepkana među nekoliko tisuća dioničara. Pa Atlantska plovidba je prije ovog procesa objave javnog poziva i dokapitalizacije imala oko 8000 dioničara. U tim okolnostima mi smo dosta dobro, da tako kažem, plovili i funkcionirali. Međutim, u ovom trenutku je tankerska plovidba prešla prag od 30% vlasništva u Atlantskoj plovidbi i obzirom da smo mi i do sada bili dioničko društvo, naravno i društvo koje je poslovalo na Zagrebačkoj burzi, vjerujem da će nam to donijeti dodatnu stabilnost. Poznato je i kako je rusko-ukrajinski rat još u začetku dijelom otežao poslovanje dubrovačke kompanije, a svemu ne pridonosi ni novo otvoreno bojište. Ipak, Putica ističe kako se jako dobro nose s takvim izazovima. Bilo je određenih oscilacija u poslovanju i na tržištu Trajbalka, ali one nisu bile toliko izražene koliko su bile na početku rusko-ukrajinske krize ili recimo u COVID-u. Zadnjih nekoliko dana vidi se određeni porast toga tržišta i vjerujemo da će se taj trend nastaviti. A nije bilo problema ni sa radnom snagom. Tako će i novim brodom zapovijedati domaći kapetan kako bi se zadržala jezgra hrvatske dubrovačke posade, dok se ostalo i dalje nadoknađuje Filipincima i Ukrajincima. U ovotjednoj emisiji Točka gledišta na temu turističke sezone i rada turističkih zajednica gostovali su direktori lokalnih turističkih zajednica Slaven Zvono i Frano Herendija. Komentirali su aferu New York Zadarske turističke zajednice, a na pitanje koliko oni troše na službena putovanja, to jest na sajmove, odgovorili su kako oni ne troše neracionalno. Je li se puno potroši na tim službenim putovanjima kad se ide po sajmovima? Mi ne idemo po sajmovima samostalno. Dakle, evo, sad je VTM je u Londonu, mi smo kod nas u studiju. Dakle, da. To je dokaz da ste vi tu. Da smo tu i da ne trošimo neracionalno i ne putujemo ko što ljudi imaju dojam da smo više na putu nego doma, jer nismo. Objektivno nismo. Imamo mogućnost preko županijske turističke zajednice ići kao informatori. Kako mislite kao informatori? Pa idemo tamo kao informatori ispred turističke zajednice Dubrovačko-neretvanske županije. Na štandovima. Na štandovima, da. Dakle, tako da imamo priliku i prisustvovati na sajmu na taj način. Ali to je, kao bih rekao, ti budeš jedan put ili dva put u cijeloj sezoni, tako kolegica je naša iz ureda koja bude isto, bude na jednom ili dva sajmu. Nemože gospodin Zvono, on vi ste mu glasnogovornik večeras. Pa pustite ga, možda je on bio više puta na tim sajmovima, a vi mu ne date. Točno ovako, jedan put do dva puta godišnje možda pođemo na neka... Ja nisam bio svih ovih godina i ne mislim, kao bih rekao, da je turizam u Cavtatu zbog toga patio, da pače. Što vi niste išli po sajmu? Ja nisam po sajmu. Ali evo, gospodin Zvono ide, pa turizam cvjeta. Pa nije, kažem. Ipak, ako se ima prilika poći i unutar predstavljanja ponude turističke zajednice županije, pomalo i predstaviti ponude. Ali te troškove snosi turistička zajednica županije. Da, da. To sam naglasio da idem kao informator. I s ovim smo stigli do kraja. Cijenjeni gledatelji, hvala vam na pažnji i do sljedeće nedjelje. Lijepi vam pozdrav!